Poljica će dobiti svoj prvi rječnik, sadržavaće više od 20.000 riječi. Građa je prikupljena iz starih knjiga, ali i na terenu među mještanima. Naša ekipa posjetila je set u Zvečanjima na jednom od snimanja izvornih govornika. Stolitar mira kad nije bilo druge mire, ovo se je mirilo vino kad se je prodavalo ljudima iz Bosne najviše kad su dolazili ovdje u nas u Miličevića. Ovo je vučija, kad nije bila tekuća voda, što je sad imamo, odili bi na bunare i nosili u njome vodu. Ima toga još. Kaca, točar, mečilo, ove i druge riječi tipične za Poljica naći će se u rječniku. Poljički kraj poručuje struka dići se bogatstvom čak tri dijalekta. Imamo dva štokavska dijalekta i čakavsko narječje. S time da i ti čakavski govori imaju jako puno štokavskih utjecaja, ali oni recimo uvijek imaju svoje tj i dj. Dosadašnjim radom na terenu zadovoljan je autor Srećko Lorger. Vrijednost tog rječnika je što je etimološki obrađen. Svaka riječ ima svoju etimologiju. Da li je taj turcizam stigao iz Perzije ili nije, ili taj romanizam iz Venecije. Poljica dakle već desetljećima nema. Ni u jednom strateškom razvojnom dokumentu, nema ih ni u jednom proračunu. Poljica žive samo u srcima Poljičana. Poljički rječnik kao jedan leksikografski projekt je jedan doprinos tom očuvanju poljičke cjelovitosti i poljičkoga identiteta. Rječnik uz riječi podsjeća i na život ovog težačkog kraja. Živjeli smo jadno i kukao i žalosno. A ja, kad sam dobila dvoje dice, ja sam morala da ranim dicu, nisam imala ni kruva ni mlika. Onda sam, da izvinete, kupila kravu i ranila dicu s mlikom i nosila sam u Omiš mliko. Ovo je, poručuje struka, dobar put da poljički rječnik dođe na listu nematerijalne kulturne baštine.